Iako su uvođenje vjeronauke kao obaveznog izbornog predmeta u srednjoškolski program u Srpskoj od ove godine, školski pratili različiti stavovi, iz Prijedorske ugostiteljsko-ekonomske škole stiže neobičan primjer. Razred, prvi četiri, ima tri vjeroučitelja, pravoslavnog, islamskog i katoličkog. Đaci kažu da su, zahvaljujući vjeronauci, mnogo naučili o drugim vjerama, a profesori da je interesantno i u zbornici, jer su dobili nove kolege. Prvi četiri Prijedorske ugostiteljsko-ekonomske škole kombinovani razred u svakom smislu. Riječ je o kombinaciji odjeljenja konobara i kuvara, ali i razredu sa čak tri vjeroučitelja, pravoslavnog, islamskog i katoličkog. Iako je tako, đaci kažu da to ne pravi barijeru među njima, već upravo suprotno. Na časovima vjeronauke, osim o svojoj, uče i o vjeri prijatelja iz klupe, zbog čega se kažu više poštuju. Dosta sam naučila o drugim vjerama i jako je zanimljivo nešto čuti novo. Vjera nas u stvari prati kroz čitav život, što u srednjoj školi nam u stvari omogućava da naučimo nešto novo. Vjeroučitelji tvrde samo pravi vjernik poštovaće drugog i drugačijeg. Kažu, časovi vjeronauke ne razdvajaju srednjoškolce, već je to upravo ono što ih čini boljim ljudima. Nijedan vjeroučitelj ili vjeronauka neće djeci predavati i davati ono znanje koje će ići na štetu drugih. Znači, davaće ono, dakle, uče se univerzalne vrijednosti. Zadivljen sam, su ipak ljudi intelektualci, ali ono par excellence, gdje je pokazalo, dobro ste došli. Sigurno na vjeronauku bilo kojem neće naučiti ništa loše. Vjeronauka može tu da pomogne da se bolje upoznamo. Na svakom času vjeronauke bude govora, dotičemo se tema iz drugih vjeroispovijesti, religija itd. U školi kažu suživot je neminovan, a časovi vjeronauke doprinose bolje međusobnom razumijevanju. Profesori tvrde zanimljivo je i u zbornici. Zaista nismo imali nikakvih problema prilikom uvođenja vjeronauke. Svima nama interesantno, mogu reći da i nama u zbornici. Interesantno, dobili smo nove kolege, obogatili na kraju krajeva iskustva i jedni i drugi. Vjeroučitelji kažu da nijedan predmet ne nudi ono što nudi vjeronauka, a to je odgoj duše, i da više treba da brine ono čemu djecu uče izvan školskih ustanova.